Već prvi pogled s broda Vis potvrđuje kao izgubljenu bajku između jučer i sutra. Prevladava povijesna arhitektura i na svu sreću nema znakova modernog hrvatskog turizma. Iza ovih škura Ktorovići su se odmarali za podnevne žege, a na ovoj rivi Ranko Marinković je naučio svoje prve korake. Kao i svaka, i ova viška bajka ima svoje tamne likove. Drugove iz Jugoslavenske narodne armije, koja je Vis prokopala i na desetljeća ga zatvorila. Gdje smo sad? Sad smo u potkopu vojnom za brodove koji se zove kodnog imena Jastog, koji se nalazi u uvali Parja. JNA je ovdje skrivao, ajmo reći, svoje brodove, odnosno podmornice. Ovdje su mogli biti unutra 3 torpedna čamci ili 4 patrolna čamci ili par manjih podmornica. Znači jednostavno skrivanje, odnosno za obranu od vanjskog neprijatelja. Koliko stranci koji posjete ove komplekse uopće znaju o Jugoslaviji, Titu i... Pa dosta. Mislim da puno više respektiraju taj dio povijesti nego mi sami. Ja to nazivam danas spomenikom ljudske gluposti. Šta se, eto, može sada nekako i unovčiti, je? A da bi se to unovčilo, nikako ne bi smjelo izgledati ovako. No turisti iz Slovenije ne prigovaraju. Meni se sviđa da je ovako još, ali tu ima još strašan potencijal, tako da bi tu se mogli još dosta napraviti. Ali nama je dobro da je ovako divlje. Da nema nikog, da ste sami. Da, baš tako. Baš tako sami, ali ne po svojoj želji, bili su Višani za vrijeme boravka Jugovojske na otoku. Svi koji smo bili u zajednici naroda i narodnosti bivše nam države, dobivali smo informacije iz jednog centra, Tanjuga, koji je i ovdje imao svoje podzemno dopisništvo. Ovdje sad osjetimo još u ovom tunelu, osjetimo jeku, je? Baš u prostorijama gdje su se obrađivao taj sustav informacije, unutra je zvučna izolacija, znači da ne bi jednostavno bilo šta moglo izaći vani. To je ta prostorija, osjetite kako unutra više nema te jeke. Na cijelom otoku, recimo ovih potkopa i raznih tunela, to je se već broji u nekoliko desetaka kilometara, ne? Desetaka kilometara, tako je. Jer sve te vojne baze su tako napravljene da ti od jedne točke do druge točke možeš savršeno proći kroz zemlju bez da izlaziš vani. I u svim tim hodnicima, prostorijama, tunelima moglo se ostati danima, tjednima, mjesecima, čak i godinama. Da ne osjetite nedostatak svježeg zraka. Ventilacijski sustav bio je savršen. Evo nas u ventilacijskom sustavu, odnosno ventilacijski otvor koji je služio za opskrbljivanje cijele ove vojne baze. Vi koji ste živjeli ovdje na Visu, jeste vi znali što se sve skriva u otoku? Mi smo pretpostavljali, odnosno znali smo da to je jedan veliki sustav. Za ga doživiti, vidjeti ga nismo ni mogli pretpostaviti što je sve skriva. Kako stranci reagiraju kad vide ovo sve? Znači, od točke do točke, wow, pa unbelievable. Uistinu je nevjerojatno što sve Vis ima u sebi. Danas ovaj ulaz u magacin raketnog sustava izgleda kao zaboravljena umjetnička instalacija. Ovdje unutra, znači, samo su prazne prostorije i tu su baš bili bojavne glave, ne? Četvrta vojska u svijetu i treća u Europi. To je podatak baš impozantan, ne? Nenadmašan podatak. Sveukupno u Visu izgrađeno je oko 2 milijuna kvadrata. Koliko je to koštalo, ne zna se. Vidi ti sad koja je to perfekcija izrade. Znači, ko da si jučer ofarmao, koliko je to u redu, lijepo, je? Uglavnom, sva sreća šta HAC ovo nije radio. Znači, priručni municijski magacin. Je nikada uopće na otoku postojala neka inicijativa da se ovo sve sredi?
Pa ne, od službenih vlasti koliko ja znam nikad nije bila inicijativa prvotna. Možda su bili neke od vlasti koji su bili zainteresirani da se nešto promijeni, ali osim zainteresiranosti nije se to ništa maklo. Znači uvijek ista priča, trebalo bi i na tome staje. Ajmo drugarice Tanja, za mnom. Zdravom razumu turista danas je šokantno što je sve JNA sagradila na ovom otoku. No od toga još je luđe što samo nekoliko kreativaca radi, dok lokalne ili bilo koje druge vlasti nezainteresirano gledaju kako nam najkontraverzniji dio povijesti i zarade u nepovrat propada.